Glava treća. Potom reče joj Noema svekrva njezina, kćeri moja, ne treba li da ti potražim počinka da bi ti dobro bilo? Evo, nije li nam rod boz kod kojega si bila s djevojkama njegovim? Evo, on će ovu noć vijati ječam na gumnu. Umij se, dakle, i namaži se i obuci haljine svoje nase, pa idi na gumno, ali da ne dozna zate čovjek dokle ne jede i ne napije se. Pa kad legne, zapamti mjesto gdje legne, pa otidi i digni pokrivač s nogu njegovih, te lezi ondje, a on će ti kazati šta ćeš raditi. A Ruta joj reče, što mi god kažeš, učinit ću. I otide na gumno i učini sve što joj zapovjedi svekrva. A boz, jedavši i pivši i proveseliši se, otide te leže kod stoga. A ona dođe polako, podiže pokrivač s nogu njegovih i leže. A kad bi oko po noći, trže se čovjek i obrnu se, a gle, žena ležaše kod nogu njegovih. I on joj reče, ko si? Odgovori, ja sam Ruta, sluškinja tvoja, raširi krilo svoje na sluškinju svoju, jer si mi osvetnik. A on reče, Gospod da te blagoslovi, kćeri moja. Ova potonja milost koju mi pokazuješ veća je od prve što nijesi tražila mladića, ni siromašna ni bogata. Zato sada, kćeri moja, ne boj se. Što god rečeš, učinit ću ti, jer zna cijelo mjesto naroda mojega da si poštena žena. Jer istina, ja sam ti osvetnik, ali ima još te bliži od mene. Prenoći ovdje, pa sjutra, ako te htjet bude uzeti dobro, neka uzme. Ako li te ne htjet bude uzeti, ja ću te uzeti, tako živ bio Gospod, spavaj do jutra. I ona spava kod nogu njegovih do jutra. Potom usta, dok još ne mogaše čovjek čovjeka raspoznati, jer boz reče, da se ne dozna da je žena dolazila na gumno. I reče, daj ogrtač koji imaš na sebi i drži ga. I ona ga podrža, a on njoj izmjeri 6 mjerica ječma i naprti joj i ona otide u grad. I dođe svekrvi svojoj, koja joj reče, što bi, kćeri moja? A ona joj kaza sve što joj učini onaj čovjek. I reče, ovih 6 mjerica ječma dade mi, jer mi reče, nemoj se vratiti prazna k svekrvi svojoj. A ona joj reče, počekaj, kćeri moja, dok doznaš kako će izaći, jer onaj čovjek neće se smiriti dok ne svrši stvar danas.